Riječki sportski savez sinoć je proglasio najbolje sportaše Rijeke u prošloj godini. Snježana Pejčić najbolja je sportašica za 2014. godinu. Nagradu je preuzeo njezin trener koji kaže da je za Snježanu nakon niza uspjeha u prošloj godini i 2015. godina krenula odlično. Snježana je osvojila na zračnoj pušci u Trzinu prvo mjesto sa novim svjetskim rekordom. Trenutno se nalazi u Kuvajtu na Grand Prixu i tamo je isto pokazala da je dobra i na malom kalibru. Osvojila je dva prva mjesta u trostavu 3x20 i u disciplini 60 ležeći. To je veliki uspjeh za Snježanu. U muškoj kategoriji za sportaša godine žiri je odabrao dvojicu vaterpolista Primorja, Petra Muslima i Sandra Sukna. Pa mogu reći iskreno da mi je drago što sam najbolji sportaš grada uz Petra Muslima, ali bila je velika konkurencija i mislim izabran sam među najboljima kao najbolji i drago mi i nadam se da će mi to biti još jedan motiv za dalje. Vaterpolisti Primorja najbolja su riječka momčad, a u ženskoj konkurenciji slavile su kuglačice Mlake. Ova nagrada je za nas veliki uspjeh, odnosno postrek za dalje i nadamo se da ćemo opravdati sve očekivanja i dalje u sljedećoj godini. Zdravko Čiro Kovačić, koji ove godine slavi 90. rođendan, dobio je priznanje za izniman doprinos sportu. Svaka nagrada mi je draga, međutim ja moram reći da često sam to rekao i ponavljam ponovno. Sport je meni dao toliko lijepih doživljaja i to ne samo u samom sportu, nego i kroz život mi je isto tako pomogao da i u poslovnoj karijeri ostvari neke uspjehe koje su mi isto posebno dragi. Uvijek sam isticao da je meni sport toliko dobra dao da dok sam živ to ne mogu vratiti. Godišnje nagrade za posebne zasluge dobili su Lučano Sušanj i Livio Tončinić. Nagradu u kluba Riječkih olimpijaca zaslužila je Ida Štimac, članica ski kluba Rijeka, dok je najbolji sportaš sa invaliditetom Zlatko Vučenović, član sportsko-rekreativnog kluba Slijepih Rijeka.